Zastupnica IDS-a Katarina Nemet ovih je dana u Saboru upozorila na vrlo burne reakcije struke i negativno očitovanje Zajednice turističkih vodiča Hrvatske na pravilnik o stručnom ispitu za turističke vodiče te o popisu zaštićenih lokaliteta. Ističe kako struka upozorava da se pravilnikom ne predviđa adekvatna razina edukacije i primjerena valorizacija bogate kulturne, povijesne i prirodne baštine naše zemlje, te kako ukazuju na neopravdanost značajnog smanjenja potrebnog broja sati za edukaciju. Kao problem navodi i to što je posebnim pravilnikom kojim se definiraju zaštićeni lokaliteti u Hrvatskoj izostavljen veliki broj atraktivnih lokacija i destinacija, što znači da vodičima neće biti potreban poseban dio ispita za dobivanje licence i vođenje turista, što struka smatra poražavajućim i neprimjerenim, nazivajući isto i kulturocidom prema hrvatskoj kulturnoj, povijesnoj i prirodnoj baštini. Spornom prijedlogu pravilnika struka spočitava i činjenicu da omogućuje i stranim državljanima da bez primjerene edukacije vode turiste svugdje u Hrvatskoj. Osim na zaštićenim lokalitetima koji su, kako sam već rekla, prijedlogom pravilnika bitno reducirani. U udruženju turističkih vodiča naglašavaju pritom kako se oni ne protive otvaranju tržišta turističkim vodičima iz EU zemalja, ali su protiv obezvrjeđivanja edukacije, koja će nažalost rezultirati srozavanjem kvalitete usluge turističkih vođenja i adekvatnog predstavljanja kulturnog, povijesne i prirodne baštine Hrvatske. Nemet je naglasila da su pravilnikom velikim dijelom obuhvaćeni nedovoljni poznati lokaliteti koje gosti u pravilu i ne posjećuju, dok su s druge strane potpuno izostavljeni neki povijesni gradovi pa i spomenici pod zaštitom UNESCO-a. Kao primjere navela je Pulu, Poreč i Rovinj koji se ne nalaze na popisu zaštićenih lokaliteta, što je u najmanju ruku čudno i neprihvatljivo. Na kraju je pozvala nadležna ministarstva da preispitaju prijedloge pravilnika, da se adekvatno konzultiraju sa strukom i prihvate argumentirane prijedloge i sugestije.